Golci, htio bi lično znači da vam čestitam na uspjehu koji ste napravili. Svaka čast. Svaka čast što se borite pored svih ovih zajebancija za državu, znači svaka doba. Htio bi da vam kažem, mi kao navijač, kao skupina, nakon bojkota utakmice u Zenici, da kažem, diskutabilni odluka nogometnog saveza, smo izdvojili 10.000 eura koje smo planirali za tu utakmicu da damo vama i juniorskoj reprezentaciji BiH, tako da bit će dobiti 60%, on će dobiti 40%. Tako da će svaki igrač dobiti isti iznos novca i će nas. Hvala, hvala. Dobro, još jedno čestitam na svemu. Hvala ti, vidi, ja ću se samo zahvaliti u ovo ime reprezentacije. Prvo, ovakve navijače nema niko na svijetu. I ovo, bez obzira što nemamo pomoć institucija, s ovakvim navijačima, ja ne znam da ima i gdje se bilježi ovakav time, da su neki navijači došli skupili. Skupi neku načinu pomoću ovakvu za ovakvu. Da, još jednom moram garantovati što se tiče hrvatske reprezentacije sad na svjetskom prvenstvu udaljeno na udaljenim takmičenjima da ćemo mi dati opet sve od sebe da opredujemo navijače i gdje ćemo na terenu za vas.